Dobro vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje magazina iz kulture Dimenzija više. U narednih pola sata, između ostalog, govorimo o izložbi Fikreta Libovca, jednog od naših najznačajnijih umjetnika. Minute smo posvetili Olimpijskom muzeju, čija rekonstrukcija ulazi u završnu fazu, a saznaćete i koji su to najbolji filmovi 48. Festa u Beogradu. Ostanite sa nama. Splitu sa ljubavlju naziv je izložbe Adina i Mije Hebib koja je otvorena u muzeju grada Splita. Splićanima su se bosansko-hercegovački umjetnici predstavili selekcijom novih radova. Izložbom pod naslovom Splitu s ljubavlju Adin Hebib je tako upriličio dvostruko slavlje, obilježavanje 65. rođendana te 40 godina umjetničkog stvaralaštva. Umjetnikova kćerka Mija trebala je biti zajedno te slavlje upotpuniti, ali je u muzej grada Splita stigao tek mali dio njenih radova, a njen dolazak pak onemogućen zbog uvedenih restrikcija uzrokovanih koronavirusom. Kao loša slutnja da kulturni događaja u dogledno vrijeme neće biti nigdje u Evropi zbog pošasti korone i zaista ih nema, splitska postavka je tako svojevrsni kuriozitet, umjetnički krik vremena opterećenog imigrantskim krizama, ratovima, rasnom i nacionalnom mržnjom, terorizmom. Evo sada i virusom. Ali publika je na izložbu došla, uživala u radovima koje je i umjetnički dvojac krvnog srodstva prve vrste upriličio u eminentnom prostoru. A propitivanje vremena kroz paletu tema i motiva zajednička je zadaća svakog umjetnika, makoliko slični i različiti bili, te nastojanje da svako na sebi svojstven način, Adin razbarošeno i ekspresionistički, otvorenih živih boja i snažne geste, motivski raznovrsno, a Mija strogoćom linije i oblika kiparskih minijatura koje radi u plemenitim metalima iskaže ono što nosi u sebi, ono umjetničko. Prepoznavanje vremena je logično, imanentno ljudskome biću, posebice onom kreativnom. Jer ljudi od kada prepoznaju umjetnost kao sastavni dio svojega života, a to je gotovo od kada i postoje kao ljudska bića, oni utiskuju svoje tragove i svoje postojanje i odnose se prema umjetnosti koju i koji put ne osvještavaju kao takvu na angažirani način. Na takav način, recimo, prilazi Adin Hebibi, koji put mi se čini da u njegovoj silnoj emotivnosti koju podcrtava ovako snažnim bojama i ovako nevjerojatno snažnom gestom, da se zapravo prepoznaju te nijanse angažiranosti koje probijaju kroz emociju i dolaze do razine svijesti i umjetnik naprosto ne može ne prepoznati vrijeme u kojem živi i ne može ne dati svojega obola tom istom vremenu. Mija oblikuje i Mija se u tom oblikovanju bavi linijom koju oblikuje, a onda on je stvara jednu malu skulpturu. I to radi sa čistim linijama, to radi sa igrama koje se događaju na površinama tih metalnih linija. Stoliko ljepote nas zapravo očarava njezin nakit, jer čini nam se sve tako jednostavno, a duboko je promišljeno i kod nje i to ono što je spaja s ocem. Kako bi se učinio makar mali nadomjestak činjenici da je koronavirus spriječio Miju Hebib da dođe na izložbu i predstavi čitavu lepezu unikatnog nakita koji već 20-ak godine radi u Njujorku, a poslala je video poruku. Pozdrav svima iz Njujorka, iz Brooklyna, pozdrav Splitu. Ja bih trebala biti tamo, ali s obzirom da nisam tamo, htjela sam ako ništa drugo dovesti vas u moj prostor i podijeliti moj kreativni proces i moj kreativni centar, da ako ništa drugo mogu malo nadomjestiti to da falim i ja i moj nakit. Svaka izložba Adina Hebiba je i svojevrsni emotivni happening. Došli su mnogi Adjevi prijatelji sa raznih strana svijeta kako bi podijelili radost predstavljanja u dalmatinskom biseru ljepote. U ova vremena koronavirusa da se dogodi baš u Splitu ovakva izložba, to je nešto više nego posebno. Ja jednostavno, kao neko ko je rastao u Sarajevu zajedno sa Hebibom, po vokaciji sam sebe danas vidio tu i stvarno mi je zadovoljstvo još jedan put i čast prisustovati u njegovom, ajmo reći, finom finalu njegovog dijela, jer za 65. rođendan napraviti izložbu baš u ovom gradu je nešto što je posebno. I ja sam evo ovdje, što bi mi rekli, maksuz na ovoj Adinovoj izložbi. S tim što vidim da su tu sada i novi ciklusi, što me posebno raduje, što znači da Adin i dalje ovako ima veliku inspiraciju i da stvara, i to je onako baš veliko zadovoljstvo. Evo, došao sam iz Švedske, gore živim, ali nijedan put nije dalek kad čovjek dolazi prijatelju na 65. rođendan i na jednu ovako lijepu izložbu. Kako se vi kao autor koji je uvijek negdje iza svega toga, trošeći to svoje vrijeme od 65 godina, osjećate u ovom ambijentu? Čast mi je zadovoljstvo što me splitska publika prihvatila, Ministarstvo njihove kulture, i što je u Split puno liči malo i na Sarajevu u nekim stvarima. Po mentalitetu, po tome, mi smo negdje slični. I sam si vidio da koliko oni pažnje i tebi i nama i ja sam gost ovdje kao i ti, pridonose i koliko nas oni uvažavaju. I to mi još daje veću i jaču emociju da još više radim i još više putujem po svijetu. Ovaj ovdje ciklus u stvari sastavljen od više vaših faza koje ste u vašoj umjetničkoj karijeri imali je pokušaj neke sublimacije, nekog odnosa prema samom sebi koji je svjestan i činjenice o 65 godina života i o iskustvu koje nosi u sebi, ali i umjetničkom iskustvu. Da, fali još jedna riječ, a to je da slavim 40 godina umjetničkog rada. Znači, statusa slobodni umjetnik. Ti ćeš me najbolje razumjeti, publika u Bosni i Hercegovini, da je nevjerovatno teško živjeti status slobodnog umjetnika. Znači, isključivo živim od svog rada. Evo na kraju da kažete neku svoju impresiju, ekspresiju ili kako god o činjenici da ste u Splitu među dragim ljudima i među mnogim novim likovima koji su znatiželjom dovedeni na vašu izložbu. Velika je čast izlagati u muzeju grada Splita, jer Split ima odlične galerijama, ima sve. Međutim, ovo je prostor za povremene izložbe u muzeju grada Splita, koji je samo se dodjeljuje i daje ljudima koje oni priznaju kao veliki umjetnik. I zato mi je velika čast za zadovoljstvo što je Branka Brekova, ekipa i Ministarstvo kulture se opredijelo izložbu mene i moje kćerke. I zato sam rekao, ne želim više biti skroman, dosta je, treba istinu govoriti, reći kako stvari stoji i to i tako. Jer nije moj put od 40 godina nimao lak bio, kao što nijednog umjetnika kojeg ja poznajem i cijenim, put nije lak. Kao i u tvojoj profesiji i u svemu tome. I samo nekim radom, ja dnevno radim 10 sati, što se ne bi reklo, ali ja noću radim, tako da to su moje impresije i zadovoljstvo je veliko i čast i još vam jednom veliko hvala što ste došli i normalno ćete biti moji gosti sad na rođendanskoj slavi. Hvala vam lijepa i želim vam sreće i u budućim nastupima bilo gdje i bilo kada. Hvala veliko, Đente. Pozdrav televiziji. Nakon što je publiku osvojio čudesnim likovnim svijetom ispletenim od žice, posljednjih godina radove akademskog kipara Fikreta Libovca obilježio je ciklus posvećen skulpturama od papira. Prije 3 godine jedna takva izložba u galeriji Zvono pokazala je kako izgledaju skulpture zaigrane djevojčice s Vratnika iz nekih davnih vremena sarajevskih mahala. Bajkoviti susret sa papirnim skulpturama publika sada ima priliku vidjeti u galeriji Srednje škole primijenjenih umjetnosti. Ovdje sad radi o nekom dječaku i nekom skoku u neku vodu nekog djetinjstva, čamci iz nekog djetinjstva. Znači, nije ista izložba, ali je isti pristup, da je sve jedan, da je čitava izložba jedan rad. To se vrti već zadnjih 4-5-6 godina, ta se izložba vrti. Rađena je u papiru, malo boje, malo jeftinog papira, celotepa i dobiješ izložbu. Ovdje predstavlja se sad svoje 24 skulpture. To su najnoviji radovi. Radovi koji predstavljaju njegovo djetinjstvo na rijeci Sani. Kako je to nekad bilo, ja kažem, prava rijeka djetinjstva nam je ušla u ovu galeriju. Jedna fantastična količina energije, emocije. Ja uvijek kažem, umjetnost je emocija i zaista jeste. Mislim da je svakog od nas, kogod je došao, vratila ova izložba u djetinjstvo, vratila nas je u neki bezbrižan, lijepi period. Galerija Srednje umjetničke škole u Sarajevu zadnjih godinu dana promijenila je koncept djelovanja. U početku je bila potpuno zatvorena za javnost, a održavale su se izložbe samo učenika škole, dok su rijetke bile prilike da izlaže neko od umjetnika. Da sam ja smatrao da se moramo otvoriti prema javnosti. Ideja mi je da naše nekadašnje učenike da dovodimo da oni izlažu u našoj galeriji, da pravimo izložbe koje su interesantne našim učenicima i podsjecima i po svemu. Znači, kao što je izložba plakata i lutaka pozorišta mladih, izložba kostima Narodnog pozorišta, naši ilustratori, braća Durnišević, koji su svjetski već poznati, izuzetno uspješni, koji su mladi i bliski. Oni su čak i predavanja održali ovdje u ovoj istoj galeriji dan poslije otvorenja izložbe. Uglavnom je koncept ciljana publika su nam učenici, ali naravno i druga publika izvana koja može da razlikujemo se, znači želja mi je da se razlikujemo od drugih galerija. Izložba bivšeg učenika ove škole Fikreta Libovca bit će otvorena narednih 20 dana, nakon čega su u planu izložbe radova učenika te izložba profesorice ove škole Bojane Mikulić. Također je u planu izložba grafika Boška Karanovića, čija je realizacija planirana u saradnji sa galerijom Bosanska Krupa, koja je Karanovićev legat. Najbolji film 48. Međunarodnog filmskog festivala Fest u Beogradu je Nevidljivi život Karima Anjuza. Odlučio je tako festivalski žiri na čelu sa glumcem Sebastianom Kavacom. Fest je završen 8. marta. Među nagrađenim filmovima našle su se i bosansko-hercegovačke koprodukcije Otac Srdana Golubovića i Mater Jure Pavlovića. Film Nevidljivi život reditelja Karima Anjuza izdvojio se od ostalih u konkurenciji po preciznoj režiji, odličnoj glumi i svim aspektima filmske narracije, vraćajući nadu u pravu umjetnost stvaranja filmova, istakli su članovi žirija. Značajno je što je upravo film o nevidljivom životu žena trijumfovao baš na 8. mart. Nagradu posvećujem svim ženama, a posebno samohranim majkama, izbjeglicama i romkinjama u regionu. Nagradu za najboljeg reditelja odnio je Vaclav Marhou za film Obojena ptica, dok je nagrada za najbolji scenario pripala Riti Kalnejajs za film Mliječni zubi. Za najbolji debi nagrađen je Filipo Menegeti, reditelj filma Nas dvije. Film Mater, rađen u koprodukciji sa našom zemljom, osvojio je nagradu Nebojša Đukelić za najbolji film iz regiona. Reditelj filma je Jure Pavlović, hrvatski režiser i scenarist, inače je dobitnik nagrade Evropske filmske akademije za kratki film Piknik 2015. godine. Bosansko-hercegovački producent filma je Srđan Šarenac, a film je podržala i Fondacija za kinematografiju Sarajevo. Hvala žiriju, hvala direkciji festivala što nas je pozvala. Užasno mi je drago što smo dobili nagradu baš u Beogradu, zato što je na filmu radio veliki dio srpske ekipe, bez kojih ovaj film stvarno ne bi bio takav kakav jesu. U Beogradu je trijumfovao i film Otac, koji je premijerno prikazan u Panorama programu Berlinale, a gdje je osvojio nagradu ekumenskog žirija i nagradu publike. Na festu su mu pripala 3 priznanja: Stella Artois Most Wanted Movie Award, nagrada žirija filmskih kritičara Evrope, kao i nagrada za najboljeg glumca Goranu Bogdanu za glavnu ulogu. Film Otac priča je o Nikoli, ocu kojem socijalna služba oduzima djecu jer je previše siromašan da bi ih izdržavao. Film je rađen u koprodukciji Srbije, Francuske, Njemačke, Hrvatske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. BiH producenti su Amra Bakšić, Čamo i Adis Đapo. Gdje si brati krenu? Za Beograd. Peške, no? Da. Hvala vam mnogo, ovo je zaista najdivnija nagrada koju reditelj može da dobije. Posebno je to veliko i značajno kada dobije nagradu u svom rodnom gradu. Hvala vam na toplini koju ste nam dali na premijeri u Sava centru i hvala vam mnogo na ovom divnom, divnom priznanju. Živjeli! Ceremonija dodjele nagrada završena je muzičko-scenskim spektaklom legendarnog hollywoodskog glumca Johna Malkovića, kojim je dodjeljena i nagrada Beogradski pobjednik za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti. Nikad nisam imao osjećaj da zaslužujem bilo kakvu nagradu, jer sam imao sreću u životu da radim sa sjajnim ljudima, scenaristima, rediteljima, glumcima i glumicama. Osim Johna Malkovića, nagrade za doprinos filmskoj umjetnosti dodijeljene su i Miri Banjac i Kosti Gavrasu. Fest je trajao 10 dana i donio više od 300 projekcija. Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine domaćin je izložbe pod nazivom 3 umjetnika Anke Gardašević, Marka Musovića i Miljana Vukovića. Iako već postoji dobra saradnja između likovnih akademija u Bosni i Hercegovini, neophodno je omogućiti više prostora za razmjenu iskustava i izložbi kako bi na taj način umjetnici dobili uvid u neku sasvim drugačiju stvaralačku energiju i snagu. Postavka 3 umjetnika koji su svojim životom i radom neraskidivo vezani za Trebinje donosi uvid u jedan sasvim drugačiji i osebujan prostor savremene likovne scene. Umjetnica iz Crne Gore Anka Gardašević u svojim fotografskim ostvarenjima bavi se problemima današnjeg čovjeka. Te neke svoje dileme, nedoumice radim na ovaj način preko kolaža i pokušavam približiti u stvari pojedincu, svakom posmatraču, da on negdje možda da ga dotekne, da sagleda i neku svoju suštinu, sve ono što je problem svakog čovjeka, svakodnevno u stvari. Najviše me zanima kako je današnji čovjek postao roba. U stvari, on ne postoji kao pojedinac, kao ličnost, već je postao kao bilo koja druga, bilo šta, čak i sredstvo, da kažem, koje se upotrebljava u svrsi tuđih potreba. Miljan Vuković, urednik je umjetničkog programa u Kulturnom centru Trebinje, te radi kao profesor na akademiji. On smatra da je problem savremenog čovjeka to što misli da se cijeli svijet i čitav ljudski život mogu shvatiti razumom i logikom ilustrovanim kroz primjer 2 puta 2 jednako 4. U svojoj izložbi on pokazuje da nije saglasan sa takvom postavkom stvari. Prije svega ovaj način borbe protiv matematičkih formula ili neke vrste sistema. Savremeni čovjek je potpuno određen ili determinisan svim vrstama, da kažem, formula, počev od mobitela, tehnoloških čuda, binarnog koda i tako dalje. Ja sam svaki dan uzimao jednu formulu sa Wikipedije koju sam nekim intimnim zapisima narušavao. A sve je krenulo od zapisa iz Podzemlje Dostojevskog koji u jednom momentu kaže da bi bilo jako bezobrazno smatrati 2 puta 2 mora biti 4, da bi bilo vrlo lijepo da nekada bude i 5. Dakle, kod mene je 5, samo nije 4. Marko Musović bavi se slikarstvom, kolažom, objektom i fotografijom, te radi kao redovan profesor na slikarskoj grupi predmeta na Akademiji likovnih umjetnosti u Trebinju. Ja konkretno sam izložio jednu prostornu instalaciju iz 3 rada, to je dio jedne veće prostorne cjeline, ali ovaj prostor je mali da bi se sve to izložilo, koja se zove Brzina i udar, rađena je kolažom, fotografijom i digitalnim printom. Sva 3 rada su nastala u 2019. ali predstavljaju jedan ciklus zadnjih 4 godine. Početna pozicija jeste otpadni materijal, metal kao jedna vrsta nekog materijala, recimo, koji je bio tipičan za 60. 70. i 80. godine, to već za 2020. nije tipično. I umjetno se kreće u nekim drugim sferama, ali ovo je nešto što se može preoblikovati i od njega se napravi neka nova poruka i neka nova stvarnost. Poručuje da je savremena umjetnost više u mišljenju nego u gledanju, a da je poruka ostavljena posmatraču da je tumači. Nakon što je krajem 2018. godine obnovljena fasada Olimpijskog muzeja u Sarajevu i uređenje interijera ulazi u završnicu. Olimpijski muzej, značajna sarajevska kulturna ustanova, razrušena u ratu, svoja bi vrata trebao konačno otvoriti ove godine. Treća faza obnove Sarajevskog olimpijskog muzeja u Petrakijinoj ulici, veličanstvene građevine poznate i kao Vila Mandić, privodi se kraju. Objekat je uništen u ratu, a treća faza obnove podrazumijeva obnovu fasade i enterijera. Zahtjevna rekonstrukcija zbog starosti objekta navodi se kao glavni razlog zbog kojeg radovi nisu završeni u predviđenom roku, odnosno do početka Evropskog olimpijskog festivala za mlade održanog prošle godine. Završeni su građevinski radovi na muzeju, rekonstrukciji koja je bila vrlo zahtjevna. Trenutno radimo na opremanju interijera. Potrebno je nabaviti vitrine, postamente, namještaj i tako. I čim se stvore uslovi, mislim da je pametno da sad se ne žuri. To su finalni radovi, mada je naša želja naravno da što prije otvorimo, ali treba sačekati da stvore uslovi da muzej može normalno raditi. Vjerujem da je mnogo i Sarajki i Sarajlija, oni koji žive u Sarajevu, doživjelo i samo ceremoniju otvaranja EOF-a 2019. ali čitav EOF kao nešto pozitivno i sigurno da smo uspjeli na trenutak vratiti olimpijski duh. Otvaranjem Olimpijskog muzeja sigurno da ćemo to jedno važno vremensko razdoblje u gradu Sarajevu, Bosni i Hercegovini afirmisati i promovisati na pravi način. Biće i izmjena u projektu. Uvodi se lift koji će služiti i za osobe s invaliditetom, a vožnjom u liftu moći će se vidjeti dešavanja u muzeju kroz sve njegove etaže. U suterenskoj etaži nalazit će se polujavni, da kažem, prostor gdje će biti moguće da se organizuju neke edukacije. Ima jedna sala u kojoj će biti moguće da se neke edukacije ili možda čak i tematske izložbe organizuju sa malom kafeterijom. U prizemlje i prvi sprat je kompletan izložbeni prostor, to je objedinjen jedan prostor po vertikali sa jednim centralnim stepeništem i naravno liftom kao neophodnom komunikacijom za hendikepirana lica i što prije nije bilo u objektu. A u potkrovlju su smješteni kancelarijski prostor. Ovaj objekat je nacionalni spomenik i mora se voditi u svim fazama detaljno računa kako zaista ne bi napravili bilo kakvu grešku. Mi smo bili sigurni da će ova posljednja faza muzeja biti završena u 2019. To se nije desilo, ali evo u 2020. mogu reći da je 90% muzeja spremno i sigurno da ćemo u 2020. imati svečano otvaranje. Mi smo vrlo pažljivo to rekonstruisali, nadajući se da ćemo ostvariti najbolje rezultate. Tu je puno reljefnih stvari, štukature, skulptura, ornamenata i to je sve trebalo vrlo pažljivo rekonstruisati. U obnovljenoj kući muzeja nalazit će se i Olimpijska akademija, jedna vrsta univerziteta, te Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine. Pored zbirki artefakata posvećenih Zoji 1984. godine, biće postavljen i dio posvećen EOF-u. Projekat ima cilj da u izvornom obliku očuva uspomene i sjećanja na zimske olimpijske igre koje su 1984. godine održane u glavnom gradu BiH. U narednim minutama idemo do Muzeja savremene umjetnosti u Banja Luci i izložbe umjetničkog para Distruktura pod nazivom Storylines, koja u sebi objedinjuje 6 projekata, odnosno izložbi koje je ovaj umjetnički par izveo u prethodnih 10 godina. Kako je umjetnički dvojac Milica Milićević i Milan Bosni zbog situacije oko koronavirusa napustio Banja Luku i vratio se u Beograd, tako ni zbog vanrednih mjera nije bilo zvaničnog otvaranja izložbe. Izložba Storylines u sebi objedinjuje 6 projekata koje je Distruktura izvela u prethodnih 10 godina. U pitanju su psihogeografska istraživanja koje variraju od klasičnih lutanja po gradovima do kompleksnih istraživanja koje obuhvataju i pitanje migracije. Umjetnički par djeluje zajedno kroz multimedijalne projekte od 2005. godine pod imenom Distruktura. Riječ je o umjetničkom dvojcu iz Beograda, Milan Bosnić i Milica Milićević, koji već 15 godina zajedno stvaraju ne samo kao umjetnički par, nego kao i bračni par. I neću da kažem da je riječ o retrospektivi, ali veliki dio onoga što su oni radili unazad 15 godina možemo da vidimo u Muzeju savremene umjetnosti. Izložba će biti otvorena do 20. maja, a ono što će posjetioci moći da vidi su upravo ti ciklusi koji su u suštini multimedijalne instalacije. Imamo nešto slika, nešto fotografija, nešto jedne zanimljive postavke koje je u stvari QR kodovi, njih 85, koji nakon što ih skeniramo dobijemo 85 priča koji su oni radili u okviru tog svog projekta We are living in a beautiful world Austrija. Tako da jedna izložba koja je onako na prvi pogled neobična, ali i tekako sadržajna i posjetioci će čak više časova moći da posjećuju, da istražuju nanovo sve ove priče. Koristeći fotografiju, video i crtež kao glavne alate svog izražavanja, ovaj par se već 15 godina pojavljuje u ulozi urbanih nomada koji u svojim psihogeografskim projektima otvoreno i kritički govore o aktuelnim pitanjima umjetnosti i života u multikulturalnim urbanim sredinama u doba liberalnog kapitalizma u kojima su jasno vidljivi i procesi dehumanizacije. S obzirom da je riječ o umjetničkom kolektivu koji obično nastupaju kao zasebne individue i gdje savremena umjetnost u stvari dijalog između aktera u okviru same grupe, ovdje nije to slučaj, ovdje je riječ o dvoje umjetnika koji rame uz rame, nekako da kažem po toj liniji idu naprijed i gledaju i zajedno stvaraju, ne kao dijalog, nego kao jedno zajedničko viđenje. Tako da je to po meni ono što Distruktura nudi, što je jedinstveno samo za njih. Njihov rad je prezentovan na više od 30 samostalnih i više od 60 grupnih izložbi u Srbiji, širom Evrope, kao i u Japanu i Egiptu. Distruktura je učestvovala i u rezidencijalnim programima, radionicama u Španiji, Švajcarskoj, Njemačkoj, Austriji i brojnim drugim evropskim zemljama. I bilo je ovo sve što vam je ekipa Dimenzije više pripremila za ovo izdanje. Vidimo se narednog petka. Lijep pozdrav!